Drage učenice i dragi učenici, dobar vam dan. Dobrodošli u još jednu video lekciju iz matematike. Ja sam Tamara Srnić i profesorica sam matematike u gimnaziji Josipa Slavenskog Čakovca. Danas ćemo govoriti o domeni, kodomeni i slici funkcije. Nakon ove lekcije moći ćete zapoznate funkcije zadane opisom, formulom ili grafom, odrediti domenu, kodomenu, odnosno njenu sliku. Kako bi uspješno mogli pratiti ovu video lekciju, bilo bi dobro da uz sebe imate bilježnicu, odnosno neki papir i olovku. Za one malo manje vješte u računu kalkulator je dobro došao, a vama znatiželjnima sigurno će pri radu pomoći i računalo. Kod primjera, bilo bi dobro da zaustavite video i pokušate postavljene zadatke riješiti sami. Riješite sve zadatke na kraju video lekcije, a po potrebi vratite se i pogledajte sadržaje video lekcije ponovno. Prisjetimo se. Ako je svakom elementu x skupa a pridružen točno jedan element y skupa b, kažemo da je definirana funkcija ili preslikavanje iz skupa a u skup b. Pišemo f sa a u b i y je jednak f od x. Element x se funkcijom f preslikava u element skupa b y. X nazivamo argumentom funkcije, a y vrijednošću funkcije. Što su onda domena i kodomena funkcije iz naslova današnje video lekcije? Ako je preslikavanje f definirano iz skupa a u skup b, tada skup a zovemo domena ili prirodno područje definicije funkcije f. Mi ćemo u srednjoškolskoj matematici određivati prirodnu domenu funkcije. Prirodna domena funkcije je skup svih realnih brojeva x za koje je prema zadanoj formuli moguće izračunati funkcijsku vrijednost f od x. Skup b zovemo kodomena ili područje vrijednosti funkcije f. Kako bi nam bilo lakše u zapisu, uvest ćemo oznake. Domenu ćemo označavati sa lijepo d ili d od f, a kodomenu sa r, r od f ili u skladu s hrvatskim jezikom k od f, k kao kodomena funkcije. Domena funkcije i kodomena funkcije f. Funkcija je zadana onda svojom domenom, svojom kodomenom i pravilom pridruživanja, koje svakom x-u pridružuje njegovu funkcijsku vrijednost f od x. Pogledajmo prvi primjer. Zapišite u svoje bilježnice domenu, kodomenu i pravilo pridruživanja funkcije koja duljini stranice jednakostraničnog trokuta pridružuje njegov opseg. Znamo da je opseg suma duljina svih stranica trokuta. Kako su sve stranice u ovom trokutu jednakih duljina, opseg trokuta je 3a. Svakoj duljini stranice a pridružit ćemo opseg jednak 3a. Koje su sve moguće duljine stranica trokuta? Znamo da su duljine stranice trokuta pozitivni brojevi, pa je domena ove naše funkcije pridruživanja sa a u 3a interval od 0 do plus beskonačno ili skup svih pozitivnih realnih brojeva. Kako je i opseg uvijek pozitivan broj, onda je i kodomena ove funkcije r plus, skup svih pozitivnih realnih brojeva, odnosno interval od 0 do plus beskonačno. Reći ćemo da je funkcija f, kojom računamo opseg trokuta, definirana sa skupa realnih brojeva u skupa pozitivnih realnih brojeva u skup pozitivnih realnih brojeva i određena formulom f od a je 3 puta a.
U drugom primjeru odredit ćemo domenu, kodomenu i pravilo pridruživanja funkcije koja svakom prirodnom broju pridružuje njegov sljedbenik. Broju 1 pridružit ćemo broj 2, broju 2 3, broju 3 4 itd. Odnosno svakom prirodnom broju n pridružujemo njegov sljedbenik n plus 1. Kako brojeve pridružujemo prirodnim brojevima, onda je domena skup svih prirodnih brojeva n, a kodomena također skup prirodnih brojeva. Sljedbenik svakom prirodnom broju je prirodni broj. Time smo definirali funkciju sa skupu prirodnih brojeva u skup prirodnih brojeva n, određenu formulom f od n je n plus 1. I u trećem primjeru određujemo domenu, kodomenu i pravilo pridruživanja, koje svakom prirodnom broju pridružuje njegov drugi korijen. Broju 1 pridružit ćemo broj 1, broju 2 korijen iz 2, broju 3 korijen iz 3, četvorci dvojku, petici korijen iz 5. Svakom prirodnom broju n pridružujemo drugi korijen iz n i time smo definirali pravilo pridruživanja. Kako smo krenuli od prirodnih brojeva, domena funkcije n skup svih prirodnih brojeva, a kodomena skup svih pozitivnih brojeva r+. Znamo da drugi korijen iz prirodnog broja n definiramo kao pozitivan broj. Definirana je funkcija f sa skupa n u r+. Domena ove funkcije je skup prirodnih brojeva n, a kodomena skup svih pozitivnih realnih brojeva. I pogledajmo jedan primjer iz stvarnog života. Funkciju koja svakom danu u mjesecu siječnju pridružuje jutarnju temperaturu zraka u gradu Zagrebu, mjerenu recimo u 6 sati ujutro. Znamo da meteorolozi temperaturu iz zraka izražavaju kao cjelobrojnu vrijednost u stupnjevima Celzijusovim. Tako možemo pogledati tablicu. Prvog dana u mjesecu temperatura je bila minus 5, drugog dana minus 7, trećeg 0 itd. Domenu nam predstavlja redni broj dana u mjesecu, pa su to onda brojevi od 1 do 31 ili svi prirodni brojevi do 31. Kako temperaturu izražavamo kao cjelobrojnu vrijednost, kodomena funkcije je skup cijelih brojeva. Pa je ovo funkcija f koja je definirana iz skupa prirodnih brojeva od 1 do 31 u skup cijelih brojeva z. Skup od 1 do 31 je domena funkcije, a skup z predstavlja kodomenu ove funkcije. Tijekom naše srednjoškolske matematike bavit ćemo se realnim funkcijama. To su funkcije kojima su domena i kodomena podskupovi skupa realnih brojeva. Jedna takva je linearna funkcija. Upoznali ste je u osnovnoj školi i u prvom razredu. Funkcija općeg oblika f od x je ax plus b. Njezin graf je pravac i slika lijevo pokazuje graf rastuće linearne funkcije, a slika desno graf linearne funkcije koja je padajuća. Linearna funkcija definirana je skupa realnih brojeva u skup realnih brojeva, jer za svaki x iz skupa realnih brojeva možemo odrediti y iz skupa realnih brojeva za koje vrijedi da y jednak ax plus b. Realna funkcija je kvadratna funkcija, ona najjednostavnija oblika g od x je x na kvadrat. Njezin graf je parabola. Ako ste zaboravili kako ona izgleda iz osnovne škole, pomoći će vam u crtanju neke od vrijednosti funkcija. U nuli je vrijednost kvadratne funkcije x na kvadrat 0, u jedinici i minus jedinici 1, a u dvojici i minus dvojici vrijednost kvadratne funkcije x na kvadrat je 4. Dobili smo graf kvadratne funkcije parabola. I ova kvadratna funkcija definirana je sa skupa realnih brojeva u skup realnih brojeva. Domena je skup r i kodomena je skup r. Linearna i kvadratna funkcija
nisu jedine realne funkcije u matematici. Neke ćete naučiti već tijekom ove školske godine. Zadržimo se ipak na kvadratnoj funkciji g od x je x na kvadrat i pogledajmo tu njenu domenu i kodomenu. Domena je skup svih realnih brojeva i zaista za sve x-eve iz skupa r možemo izračunati vrijednost x na kvadrat. Ali kao rezultat uvijek ćemo dobiti samo pozitivan broj. Kvadrat svakog realnog broja je broj koji je pozitivan. Što je onda s kodomenom te funkcije? Kodomena je zaista r. Ali u većini slučajeva točno poznavanje kodomene nije nam ni potrebno. Nama je važno znati da će sve moguće vrijednosti funkcije biti u skupu 0 plus beskonačno ili u skupu svih pozitivnih brojeva s 0. Taj skup je slika funkcije. Slika funkcije je najmanja od svih mogućih kodomena funkcije f. Oznaka je i ili im od f, im od f imidž funkcije f i to je skup svih y i skupa realnih brojeva takvih da je y jednak f od x gdje je x iz domene funkcije. Slika naše funkcije g će onda biti polu otvoreni interval 0 plus beskonačno. Skup na koji funkcija f preslikava svoju domenu je slika funkcije. Pogledajmo to u prikazu u Venovim dijagramima. Imamo domenu funkcije f, imamo kodomenu funkcije f i funkcija f svaki realni broj x iz domene preslikava u y iz kodomene. Ako u neki skup pokupimo sve moguće vrijednosti funkcije, dobit ćemo podskup kodomene od f, odnosno dobit ćemo sliku naše funkcije. Slika je podskup kodomene. Slika nije graf funkcije, kako misle neki učenici. Dakle, slika nema veze s grafičkim prikazom funkcije ili sa grafom funkcije. Reći ćemo da je domena funkcije projekcija grafa x na os x ili na apsisu. Slika funkcije je projekcija grafa funkcije f na y os ili ordinatu. I dalje napominjem da se mi u srednjoškolskoj matematici bavimo prirodnom domenom ili prirodnim područjem definicije. Pogledajmo primjer sad nekih realnih funkcija. Odredit ćemo njihovu domenu. U prvom zadatku za funkciju f od x je 2x na treću minus 5x plus 1. Kad bi računali vrijednosti ove funkcije, uočili bi da je moguće izračunati tu vrijednost za bilo koji realni broj x. Za x je 0, vrijednost funkcije je 1. Za x je 1, vrijednost funkcije je minus 2 itd. Pa je domena skup svih realnih brojeva. Za svaki realni broj moguće izračunati vrijednost ove funkcije. Funkcije ovog oblika nazivaju se polinomi, spadaju u skupinu realnih funkcija i uključuju potencije varijable x. I u sljedećem primjeru naš zadatak je odrediti domenu funkcije. Funkcija oblika 3 kroz 2x minus 8. Računamo vrijednost funkcije za neki od brojeva. U jedinici je vrijednost funkcije minus 1 polovina. U dvojici je vrijednost funkcije minus 3 četvrtine. U četvorci 3 kroz 0. Znamo da s nulom ne možemo dijeliti, pa se tu pojavio prvi problem. Za x je 4, vrijednost funkcije ne možemo izračunati. Ne bi mogli izračunati tu vrijednost funkcije kad god nam se u zapisu funkcije u nazivniku pojavljuje 0. Funkcija ovog oblika 3 kroz 2x minus 8, odnosno funkcije oblika polinoma u brojniku i nazivniku, nazivaju se racionalnim funkcijama. Pri određivanju domene
Važno je voditi računa o tome da nazivnik svake takve funkcije mora biti različit od nule kako bi osigurali mogućnost dijeljenja s nazivnikom. 2x-8 je onda različit od nule, x mora biti različit od 4, pa je domen ove funkcije cijeli skup realnih brojeva osim broja 4. Odredimo domenu ili područje definicije funkcije h od x je korijen iz 3x+4. Ova funkcija koja se u zapisu pojavljuje korijen spada u skupinu iracionalnih funkcija. Odredimo vrijednosti te funkcije za neke brojeve. H od 1 je korijen iz 7, h od 2 je korijen iz 10, h od -2 je korijen iz -2. I evo problema jer u skupu realnih brojeva korijen iz -2 nije definiran. I slični problem ćemo imati kad god u izrazu ispod korijena 3x+4 dobijemo broj koji je manji od nule ili broj koji je negativan. Kako bi onda osigurali da vrijednost funkcije možemo izračunati, izraz 3x+4 mora biti veći ili jednak s nulom, odnosno x veći ili jednak od -4/3. Samo za x-eve veće ili jednake od -4/3 moguće je izračunati drugi korijen, pa je domena ove naše funkcije interval -4/3 plus beskonačno ili skup svih realnih brojeva većih ili jednakih od -4/3. U sljedećem primjeru situacija je vrlo slična. Imamo funkciju zadanu korijenom iz 9 + 2x². Također iracionalna funkcija. Rekli smo u prethodnom primjeru da vrijednosti unutar korijena da bi ih mogli izračunati u skupu realnih brojeva moraju biti pozitivne, pa je uvjet za našu domenu da je 9 + 2x² veći ili jednak s nulom. Kako se radi o izrazu čije su vrijednosti uvijek veće ili jednake s nulom, onda će bilo koji broj iz skupa realnih brojeva biti uključen u domenu ove naše funkcije, odnosno domena je cijeli skup R. Situacija nije ista sa trećim korijenom, pa sa funkcijom p od x je treći korijen 1 - 2x. Nemamo većih problema pri računanju njenih vrijednosti. Radi se također o iracionalnoj funkciji, ali kako vrijednost trećeg korijena možemo i odrediti i za sve negativne realne brojeve, domena ove naše funkcije p od x je cijeli skup r. U nekoliko primjera pokazali smo određivanje domene realne funkcije, a što je sa njenom slikom. Evo jedne linearne funkcije, f od x je 3x - 5. Njen graf je pravac. Funkcija je rastuća. Ono što već vidimo iz grafa naše funkcije, da za svaki y, uključit ću pokazivač, za svaki y ili za svaki realni broj, možemo odrediti x koji se u njega preslikava. Za svaki y iz R možemo odrediti x oblika y plus 5/3, čiji je y slika, pa će slika naše funkcije f biti cijeli skup realnih brojeva. Što je s kvadratnom funkcijom? I ona je realna funkcija, realne varijable, funkcija oblika, na primjer, f od x je x² + 1. Njezin graf je parabola. Ne razlikuje se puno od grafa funkcije x², osim što je translatirana ili pomaknuta po y osi za 1 prema gore. Pokušajmo na osnovu tog grafa iščitati koja je slika ili koji je skup svih vrijednosti zadane funkcije. Kako mijenjamo x ili varijablu iz skupa realnih brojeva, što se događa sa vrijednostima y. Ova plava linija jasno pokazuje koji su sve moguće vrijednosti y dobivene iz grafa.
Vidimo da su to svi y koji su veći ili jednaki od 1. Računski bi bilo slično. X na kvadrat poprima pozitivne vrijednosti i nulu. X na kvadrat je veći ili jednak s nulom. Ako dodamo 1 s lijeve i desne strane, dobit ćemo baš izraz koji predstavlja našu funkciju x na kvadrat plus 1 koji je veći ili jednak od 1. Odnosno, vrijednosti naše funkcije su uvijek veće ili jednake od 1, što određuje i sliku funkcije. Interval od 1 do plus beskonačno. Interval od 1 do plus beskonačno je onda i projekcija grafa naše funkcije f od x i x na kvadrat plus 1 na y os, što jasno vidimo iz slike. Evo jedne funkcije koje se sigurno sjećate. Prošle godine funkcija s apsolutnom vrijednošću. F od x je 5 minus apsolutna vrijednost od 2x minus 3. Njezin graf prikazan je na slici. Ako opet pogledamo što se događa sa vrijednostima od y, kako mijenjamo vrijednost argumenta, slika na y osi generirat će nam sliku naše funkcije. I jasno se vidi da je to skup svih brojeva od minus beskonačno do 5. Analitički bi također to bilo vrlo jasno. Modul ili apsolutna vrijednost broja uvijek veća ili jednaka s nulom. Ako pomnožimo taj izraz s minus 1, minus apsolutna vrijednost od 2x minus 3 će biti manje ili jednaka s nulom. Ako je dodamo još 5, onda je to izraz koji je manji ili jednak od 5. Vrijednosti naše funkcije uvijek su manje ili jednake od 5, te slika naše funkcije interval minus beskonačno 5 sa brojem 5 uključenom u sliku. Pogledajmo i sliku ili skup svih vrijednosti ovih funkcija zadanih grafom. U A primjeru to je jedna parabola i koje su onda sve moguće vrijednosti funkcije prema ovom grafu. Vidimo da su to svi brojevi od minus beskonačno do broja 3, pa je i slika ove funkcije f minus beskonačno 3. Kako bi bili precizni, reći ću samo da je to graf jedne kvadratne funkcije. U B primjeru vrijednosti funkcije su od nule, pa mi na ovom dijelu vidimo do trojke, ali kako bi mijenjali vrijednost varijable x, vrlo vjerojatno bi te vrijednosti funkcije išle prema plus beskonačno, odnosno slika naše funkcije interval nula plus beskonačno. Opravdanje da to zaista je tako je i sam analitički zapis funkcije da se radi o iracionalnoj funkciji korijen iz x minus 1. I nakon ovih nekoliko primjera, kako bi provjerili jeste li razumjeli pojam domene, kodomene i slike funkcije, pokušajte riješiti zadatke iz radnog listića na navedenoj poveznici dom, kod i slika, radni listić. Uz radni listić nalaze se i rješenja svih postavljenih zadataka. Želim vam ugodan i uspješan rad, te se vidimo u nekoj od sljedećih video lekcija. Doviđenja!